opcija koja ruši sve te sjedalice, tim više što Hrast ima toliko radikalnih ideja na političkoj sceni u životu normalnog građanina, da oni zapravo shvaćaju da smo mi ta opcija koja će njih izgurati definitivno. A mi, znajući da je ta blokada tako jaka, idemo u drugim smjerom. Mi organiziramo sustavno tribine i idemo usmenom predajemo čovjeka do čovjeka. Mi svakodnevno kontaktiramo više ljudi i molimo svakog čovjeka da animira jednog ili dvojicu. Znate ono, jedan animira dvojicu i tako 10 dođe do 10.000. Da, dobro, slažem se, ono kažu, jel, s neke stranke na izborima i šalju kombije po babe da se ide, da dođu na glasove. Pa dobro, jasno. Ideja Hrasta je u hrvatskom narodu prihvaćena kao takva. Ja se slažem s vama da je bilo pokušaja na isti način ili sličnih, ali su se one drugačije organizirali, znate. Mi imamo sasma drugačiju pristup hrvatskom narodu i mi ne mislimo da moramo biti vođe, vladari. Mi želimo služiti hrvatskom narodu i ove mladići koji su u našem središnjem velikom vijeću, to su nam sve mladići ja nisam taj, shvaćate. Ali ima ljudi od 40 godina, 37 godina koji su vrlo školovani, jako školovani, vrlo elokventni, stabilnim pogledima na svijet, obiteljski ljudi koji nisu umočeni i nije ih lako namamiti na korupciju. Nije ih lako. Lijepo čuti. Sad ćemo čuti još jednu izjavu, drugu izjavu u večerašnjoj emisiji, pa ćemo preći malo na temu ovih haških presuda. Vlado Rapan, inače magistar znanosti i umirovljeni pukovnik Hrvatske vojske. Vas bi kao hrvatskog dragovoljca, sudionika Domovinskog rata, zapitao vaše mišljenje u vezi Hrasta. Pa bio sam na konvenciji Hrasta i ugodno sam se iznenadio sa nekim ljudima. Prvenstveno je spomenuo gospodina Reljkovića, predsjednika Hrvatske obitelji, zatim Krešimira Miletića i mislim da će to na hrvatskoj političkoj sceni biti jedno osvježenje, tim više što dosadašnje političke opcije HDZ, SDP, pa čak bi rekao HSS, HSLS, IDS i možda koja ostala manja stranka koju sam zaboravio, nisu dali odgovor u Hrvatskoj na goruće probleme, pogotovo ovih zadnjih 10 godina koji nam se nameću, a to je pitanje vrlo jasne i koncizne politike prema Europskoj uniji, zatim pitanje krize institucija koja je očigledno na djelu, zatim svjedoci smo ovih dana da se predsjednica vlade sa najjačim oporbenim političarem non stop na osobnoj razini, rekao bih, prepucava, a gotovo ništa konstruktivno ne donosi na političkoj sceni, s tim da mi ovdje imamo i političku krizu tipa institucija, rekao sam prije, zatim korupcije i građani sve manje daju povjerenje i poziciji i opoziciji. No ipak, donedavno se govorilo o bipolarizaciji hrvatske političke scene, znači o samo dvije stranke, o HDZ-u i SDP-u. Upravo ste to dobro naglasili, poglavito u medijskom prostoru, osim ovih manjih medijskih kuća, neke nove ideje, neki novi pristupi hrvatskoj politici su jako uskraćeni, budući da su i pozicija i opozicija zauzeli medijski prostor i ne daju snagama koje drugačije promišljaju hrvatsku politiku da dođu do riječi i smatram da će upravo ta medijska blokada koja se sada nameće, odnosno medijska blokada koja ide u prilog i poziciji i opoziciji, da će se razbiti, s tim najviše dajete doprinosa i vi, lokalne medijske televizije, i smatram da Hrast kao ideja zagovara jedan novi put, jedan novi pristup hrvatskoj politici, jedan novi, čak bi rekao, i politički vokabular koji jasno i glasno želi reći i naglasiti sve pojave negativne u hrvatskom društvu, zatim koji jasno i glasno žele se predstaviti hrvatskoj javnosti, političkoj javnosti i hrvatskom čovjeku
i u tom predstavljanju oni vide drugačiju politiku, poglavito drugačiju i vanjsku i unutarnju politiku i drugačiju ekonomsku politiku, a o tome sad ja ovdje nemam vremena, trebali bi zato jedna posebna emisija. No ipak, kažem, u ovoj bipolarizaciji političkog sustava, da li je irealno očekivati velik broj glasova kada se Hrast pojavi na izborima? Čujte, za veliki ili mali broj glasova mi u ovom trenutku ne znamo, ali jedna stvar koja se zadnjih 10 godina sustavno dešava na političkom prostoru, a poglavito kada su izbori, da je sve veći broj mladih ljudi, sve veći broj ljudi koji su i čak i članovi nekih stranaka ne žele glasovati jer trenutno oni politiku Hrvatske doživljavaju kao nekakvo stanje očaja i ovom prilikom bi želio poručiti i hrvatskoj javnosti, a i izraelskoj javnosti da to nije istina i da dadu šansu mladim novim ljudima koji promišljaju Hrvatsku u budućnosti i u integraciji Europske unije, koji je promišljaju na jedan sasvim drugačiji način od, rekao bih i to moram naglasiti, od hrvatske poltronsko-sluganske vanjske politike do totalne nemoći u unutarnjoj politici i zatim do nedavanja fleksibilnog, adekvatnog i brzog rješenja za ekonomsku krizu koja se dešava trenutno u Hrvatskoj. Spomenuli smo sad i Europsku uniju, možda na jedan euroskeptičan način. Kako vidite hrvatsku politiku, sadašnju i dosadašnju, jel? I Europsku uniju? Ja Hrvatsku u Europskoj uniji vidim, ali ne na ovaj način, budući da Europska unija ima svojih problema koje Hrvatska nije prepoznala. Zatim Hrvatska neselektivno ulazi u Europsku uniju bez objašnjenja hrvatskim građanima kakve zakone nam donosi Europska unija, da li je to u duhu i tradiciji Hrvatske i politike i naroda i življenja i običajne kulture i tako dalje. Zatim mislim da ulazak u Europsku uniju bitno neće riješiti naše probleme, samo će ih usložniti. Zašto? Zato što Europska unija ima svoje probleme i kada mi prenesemo dio suvereniteta u Europsku uniju, prenećemo na sebe i dio tih problema. U Uniji porazgovarati, no naravno započnemo i sa